Dobar dan, dobrodošli u novu video lekciju za drugi razred nastavljača. Moje ime je Katarina Filković i vodit ću vas kroz Ovidijeve ljubavi ili Amores. Za uspješno praćenje današnje lekcije, molim vas da pripremite rječnik, bilježnicu i olovku. Ovu lekciju u svakom trenutku možete zaustaviti i zabilježiti važne informacije. Što se tiče ishoda, danas želimo postići da pravilno skandirate daktilski pentametar, da uočite i navedete obilježje Ovidijevih amores, da točno prevedete današnji tekst, odnosno današnje stihove, da razumijete njihov sadržaj, te da promislite kolika je važnost ljubavi u vašem životu. Kao što sam i najavila, danas se družimo s Ovidijevim ljubavima, odnosno amores, dijelu koje pripada prvom razdoblju Ovidijeva stvaralaštva i uopće prvom dijelu koje je Ovidije objavio. Amore su u stvari zbirka elegija koja je prvo obuhvaćala pet knjiga, ali ih je kasnije samo Ovidije pročistio i sveo na tri knjige koje sadrže 49 elegija, o čemu i govori epigram na samom početku tog dijela Amores, koji u prijevodu Tomislava Ladana glasi: "Nekoć nas je bilo pet Ovidijevih knjiga, sada su nas ostale tri. Tako se piscu svidjelo. Ako tebi, kad nas pročitaš, ne bude nikakva užitka, trud će biti lakši s dvije knjige manje." Znači, to je i potvrda ovoga što sam vam rekla, znači da se radilo prvotno o pet, a zatim ih je on sam sveo na tri. Pjesme koje susrećemo u ljubavima su ljubavne, odnosno erotske tematike, pa tako Ovidije piše o ljubavi, zaljubljenosti, tajnim susretima, vjernosti, odnosno nevjernosti, nevjeri, preljubu, tjelesnoj ljubavi, ali isto tako nalazimo na neke elegije koje imaju malo drugačiji karakter. Tako piše o smrti papige koju je poklonio voljenoj ženi i o smrti svog prijatelja, poznatog pjesnika Tibula. Ženski lik oko kojeg se vrte Ovidijeva ljubavna nastojanja i zbog koje, kako sam kaže, ne piše junačke epove, nego ljubavne pjesme, je Korina. I ovo što vam govorim isto ima potvrdu u njegovim stihovima, tako u ovim ljubavima. Postoji jedan distih u kojem on kaže da njegovo nadahnuće nije bila ni Teba, ni Troja, ni Cezarovi junački pothvati, nego samo Korina. Pa zatim u tužajkama saznajemo da joj Korina, u stvari nije pravo ime, i to vidite iz ovog dijela Nomine non vero dicta Korina, znači nije joj to pravo ime, nego se prvotno mislilo da je riječ o pseudonimu, međutim danas prevladava mišljenje da se ne radi o pseudonimu, nego da Korina u stvari uopće nije postojala, odnosno da ju je Ovidije potpuno izmislio. Pred nama se nalazi prvih 10 stihova 9b pjesme druge knjige Ovidijevih Amores, za koju ću vas na kraju današnje video lekcije moliti da ju pročitate u cijelosti u prijevodu, i u kojoj Ovidije govori da on u stvari laka meta amorovim strelicama. Zajedno ćemo sada skandirati ove stihove. Vive Deus positos i quis mihi dicat amore, depreker usqua deo dulce puella malumst. Cum bene pertae sumst animoque relanquit ardor, nescio quo mi serai turbine mentis agor. Utrapit in praeceps dominum spumantia frustra, frena retentam tem durior ore sequus. Ut subitus propeiam prensate lure carinam, tangen tempor tus ventus in alta rapit. Sic me saepere fert incerta cupidinis aura, notaque purpureus tela resumit amor. Evo, sada kada smo pročitali zajedno ove stihove, molim vas da zaustavite video lekciju, te da uz pomoć komentara i pitanja razumijevanja teksta koja se nalaze na sljedećem slajdu, prevedete ove stihove i odgovorite na zadana pitanja. Evo, nadam se da ste uspjeli bez nekih većih poteškoća prevesti ovih 10 stihova koji su vam bili zadani, pa krenimo od prvog pitanja. Znači, kako bi Ovidije postupio kad bi mu bilo rečeno da živi bez ljubavi? I to vidite, dakle, samo pitanje je sadržano u ovom prvom stihu koji bi u prijevodu glasio, znači, ako bi meni
neki bog rekao živi posjeto amore, znači odloživši ljubav, odbacivši ljubav, i onda imamo odgovor na naše pitanje, de preker, znači prijevod bi bio moleći bih otklonio, znači u smislu odbacio bih takvu zapovijed, a razlog zašto bi Ovidije to učinio, znači da ne bi poslušao i da ne bi želio živjeti bez ljubavi, je u odgovoru koje vam se javlja na drugo pitanje, a to je koja sintagma opisuje djevojku, znači on bi otklonio takvu mogućnost, takvu zapovijed i želju Boga, zato što je puela dulke malum i to uskve adeo, znači zato što je djevojka toliko slatko zlo. Znači iz ovog dulke malum vidimo što u stvari misli o djevojkama, znači da ga navode u stvari na nekakav grijeh, ali lijep i sladak. Odgovor na sljedeće pitanje, s kim se ili čim Ovidije uspoređuje, pronalazimo u ovim stihovima koji su pred vama i čiji prijevod je trebao glasiti, znači kao što konj neosjetljivije ili tvrđe gubice vuče in praecepts u ponor, dominum gospodara, retentantem frustra, znači koji uzalud zateže spumantia frena, uzde koje se pjene. To je prva usporedba. A druga je, znači kao što subitus ventus, znači iznenadni vjetar, rapid in alta, znači vuče na pučinu koga ili što, znači karina, znači lađu. I sad imate ovdje ablativ apsolutni prensa telure, znači propejam prensa telure, znači koja već gotovo dotaknuvši zemlju, tangentem portus, dodiruje luku, tako i mene, saipe, znači često, in kerta cupidinis aura, znači nestalni Cupidonov vjetar, i onda imate taj refert, znači natrag vraća, odnosno natrag nosi. Dakle, iz ovoga proizlazi da se Ovidije uspoređuje sa gospodarem, odnosno dakle jahačem koji teško upravlja svojim konjem i sa lađom koju taj vjetar nosi na pučinu, odnosno mornari ne mogu njome upravljati, ne mogu njome kormilariti, pa dakle iz toga zaključujemo da se Ovidije u stvari isto tako osjeća kad njega ponovno zahvaća ljubav, znači taman kad pomisli da je gotovo i da više nema strasti ni žara, njega ljubav opet nekontrolirano obuzima i on tu ne može ništa. Odgovor na zadnje pitanje leži u zadnjem stihu koji ste trebali prevesti i koji je dakle glasio purpureus amor, znači sjajni amor, resumit, ponovno uzima, ponovno prima, što nota tela, znači poznate strelice. Znači, odgovor na naše pitanje su strijele. Strijele je oružje po kojem je poznat amor. Naime, radi se o onim strelicama koje su prema mitu donosile, odnosno odnosile ljubav, ovisno o tome što je amor želio. Da li da se netko zaljubi ili da se ne zaljubi. Jedna od najpoznatijih priča koju su iznjedrile te dvije vrste strelica je ona o Apolonu i Dafne, u kojoj je amor pogodio Apolona strelicama koje donose ljubav, pa se Apolon ludo zaljubio u Dafne, a Dafnu je pak pogodio strelicama koje priječe ljubav, odnosno koje ne dozvoljavaju da se osoba zaljubi, pa se dogodilo da ona nikako nije mogla Apolonu tu ljubav uzvratiti. Međutim, kako je cijela priča završila, ako ne znate, saznaćete u jednoj od sljedećih video lekcija. Nadam se da ste iz ovih stihova, znači današnja lekcija nam je bila dosta kratka, znači imali ste samo 10 stihova, ali se nadam da se slažete s Ovidijem i da ni vi ne biste željeli živjeti život u kojem nema ljubavi, u kojeg se ni u koga ne možete zaljubiti i da nikoga ne volite. Evo, pa da nastavimo u tom tonu, ono što bih htjela da za domaću zadaću dakle napravite, a to je da pročitate dakle cijelu ovu polaznu pjesmu u prijevodu
Imate i u knjižnicama, pa potražite, dakle, baš pod nazivom Ovidije, ljubavi, odnosno Amores, u prijevodu Tomislava Ladana. Isto tako vas molim da pogledate, pardon, ovaj kratki video o Bogu ljubavi. Grci su ga nazivali Eros, Rimljani Amor, odnosno Cupid, Cupidon, jel? Pa vas molim da pogledate taj kratki video o njemu i zatim da svakako ovih pet poslovica koje sam vam pripremila, neke pripadaju Ovidiju, neke Seneki i neke Vergiliju, da ih prevedete i naučite na pamet i naravno da živite u skladu s tim, da volite, ljubite i uživate u životu. Do našeg sljedećeg susreta, veliki pozdrav!